Poštovana i draga publiko, dragi prijatelji turizma u kulturi i kulture u turizmu, po treći put okupili smo se na festivalu Papandopulijana Tribunj zaslugom velikog hrvatskog skladatelja Borisa Papandopula, koji je 16 godina zadnjih života proveo u ovom prelijepom mjestu. Imam posebnu čast danas biti vaš moderator u prelijepom programu koji pretpostavljam da imate ispred sebe, a osobito nam je zadovoljstvo što ove godine ponovno po treći put imamo udovicu pokojnog skladatelja, gospođu Zdenku Papandopulo, pored sebe u publici u prvom redu i imamo priliku dodijeliti posthumno nagradu za životno djelo općine Tribunj pokojnom skladatelju Borisu Papandopulu. Prije nego predam riječ pročelnici upravnog odjela, gospođi Sanji Kumanović-Stipanićev, ja bih vam pročitao obrazloženje, odnosno opis ove nagrade. Nagrada za životno djelo općine Tribunj dodjeljuje se fizičkim osobama za osobite uspjehe u razvoju društvenih odnosa i unapređenju gospodarstva, obrazovanja, znanosti, kulture, tjelesne kulture, zdravstva, socijalne skrbi i drugih djelatnosti, posebno značajnih za općinu Tribunj, kada se ocijeni da je odnosna osoba sve svoje objektivne mogućnosti utkala u odnosno djelo i u tome postigla svoj neponovljiv rezultat u odnosnoj oblasti. Predao bih riječ obrazloženja gospođi Stipaniću. Boris Papandopulo intenzivno je i nadahnuto skladao gotovo do dana smrti punih 65 godina. Posljednjih 16 godina života boravio je u Tribunju sa suprugom Zdenkom i u tom iznimno plodnom periodu stvaralaštva skladao 170 djela, više od trećine cjelokupnog životnog opusa. Tribunjski period Papandopulovog stvaralaškog djelovanja iznjedrio je niz glazbenih djela velike umjetničke vrijednosti. Prema Borisovom vlastoručnom popisu, koji čuva njegova supruga Zdenka, Papandopulo je skladao gotovo 490 opusa, u koji se ubrajaju i obrade te instrumentacije tuđih djela, što potvrđuje da je nakon Zajca, Ausbruma i Jelinskog nedvojbeno najplodniji hrvatski skladatelj. U čast maestru Borisu Papandopulu, općina Tribunj 2013. godine osnovala je festival Papandopulijana Tribunj, a 2014. godine supruga pokojnog maestra darovala je svu njegovu glazbenu ostavštinu u trajno nasljeđe općini Tribunj. Nagradu za životno djelo uručit će predsjednica općinskog vijeća Dijana Grubelić i zamjenik načelnika Slobodan Ukić.